dok im vršnjaci odmaraju na ljetnim praznicima, Luka i Leona svaki dan naporno treniraju. Natjecateljska sezona u veslačkim sportovima je na vrhuncu, pa su na Savi od ranoga jutra. Ujutro su treninzi dosta teži, radimo duže treninge po na primjer 9 minuta, a popodne je tehnika po 10 km otprilike ili nešto kratko po 10-20 sekundi. Cilj je što bolji plasman na skorom turniru olimpijskih nada u Slovačkoj. To mi je već treći put i pokušat ući u finale i možda nešto više. Sve to Marko je već prošao. Dok trenira mlade, sanja olimpijske igre. Za nastup će se boriti na svjetskom prvenstvu u Mađarskoj krajem ovoga mjeseca. Bit će ondje i najtrofejni član Olimpika mladi Antun Novaković. Ja ću nastupiti u jednosti na 200 metara, to je sprint, to je olimpijska disciplina, a Antun će nastupiti na 500 metara i na 1000 metara. 1000 je olimpijska disciplina, tako da prvih 5 ide na olimpijadu, konkurencija će biti, čak kažu, nezapamćeno jaka. Očekuje se do 100 država iz cijelog svijeta sa nekoliko tisuća sportaša. Kako god prošlo, već su kvalifikacije sjajan uspjeh. Nije stigao preko noći, u ovom se klubu ozbiljno radi godinama, pa rezultati nisu izostali. Ova sezona nam je stvarno bila dosta uspješna, možda je najuspješnija do sada. Prvo smo na prvenstvu Hrvatske u maratonu održanom u Sisku osvojili duplu krunu, da tako kažem. I juniori i seniori naši su osvojili naslove prvaka Hrvatske. Dalje smo imali prvenstvo Hrvatske u sprintu, dakle drugo prvenstvo, i to je nama najbitnije u stvari. Ono je u olimpijskim disciplinama, gdje smo u sve tri kategorije i četvrtu godinu u nizu obranili naslove prvaka Hrvatske. Lakše im je od kako su uselili u nove prostore. Suvremeni dom brodskog kajak kanu sporta na svjetskoj je razini. Imamo dakle vrhunske uvjete za rad na suhom. Kažem, Sava je ljeti super, zimi malo je problematična, ali imamo neke ideje za dalje. Prvo što smo sad predložili, inicijativa je potekla od mene, odnosno mog kluba, da Slavonski Brod bude kandidat za Europsko prvenstvo u maratonu. Bio bi to dodatan poticaj razvoju ovoga sporta u gradu. Samo klub Olimpik okuplja 50-ak mladih. Visoko motivirani, vrijedni i uporni, pravi su uzor vršnjacima. Evo, ovim sportom se bavim, evo, 6. godina je sada i u taj sport su me doveli obiteljski, tako da kažem, zato što i tata i oba dva brata treniraju. Veslam kajak jednosjed i kajak dvosjed sa partnericom Antonelom Orkić. Veslam u kajaku jednosjed u sve discipline. Sa partnericom veslam 500 i 200 metara. I Sava ih voli. To uzajamno prijateljstvo samo je potvrda da ljubav prema sportu i prirodi putuje istim valovima.